Poštovani slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, hvaljen Isuse Marija. Dobrodošli. Lijepi vam pozdrav na početku još jedne emisije Agape. Kako je lijepo ostaviti spomen na određene ljude koji su bili drugačiji od mnogih. Jedan od njih je pokojni Anto Kovačević. Nažalost, preminuo je 15. studenoga ove godine. Anto Kovačević je rođen 1952. godine u Adi na području Odžaka u Bosanskoj Posavini. Bio je istaknuti hrvatski intelektualac, doktor znanosti u Beču. Bio je i sjemeništarac i pohađao je klasičnu gimnaziju. Čovjek širokih znanja, pogleda. Njegov aktivizam doveo je do toga da je u vrijeme komunističke strahovlade bio osuđen na 8,5 godina zatvora, samo zato što je iznosio slobodno svoja mišljenja. Robijao je u komunističkim kazamatima. Nije se žalio, nego je hrabro za Hrvatsku svjedočio. U ovoj emisiji čućemo jedan razgovor koji sam s njim načinio. I danas je tako svjež, bogat i koristan čuti. Nakon tog razgovora čućemo zapravo njegovo zanimljivo svjedočanstvo u kojem govori na temelju knjige Čovjek i njegova sjena kako je bio progonjen i zatvaran. Naime, njegov špijun, udbaš Željko Kekić se pokajao i on je dionik te knjige i govori kako su uhodili domoljuba Antu Kovačevića. Budite uz nas jer ovo će vas sigurno potaknuti da i vi razmišljate u svom vremenu i u svom stanju isplivati iz ove baruštine i ne biti dio nekakve bezlične mase, nego biti osoba, pojedinac s dostojanstvom. Pa čujmo taj krasni razgovor sa Antom Kovačevićem. Dobro večer, hvaljen Isus i Marija, laudetur Jezus Kristus, pozdravljam fra Marija, pozdravljam sve naše fratre i posebice mi se dopada ona fratarska omnes habentes nihil possedentes, ništa nemamo, sve imamo. A inače pozdravljam slušatelje, sve one koji nas slušaju, dakle Radio Međugorja. I evo, sretan sam i počašćen da imam priliku i čast ponovo progovoriti za Radio Međugorje o svim pitanjima koja muče malog hrvatskog čovjeka kako u Bosni i Hercegovini, tako i u Hrvatskoj. A Dostojevski je dobro rekao da je ljudsko srce ring gdje se anđeo i đavo bore za premoć. Uglavnom mogu reći da sam dobro, hvala Bogu, dobrog sam zdravlja, ne dam se dušmanima, borim se. Uporan sam, ustrajan, ne predajem se i još ću, vjerujem, dosta knjiga napisati i još će se čuti. Da, o tome ćemo i kroz našu emisiju, jer ćemo imati, vjerujem, lijepog, ugodnog vremena razgovarati s vama. Gospodine Kovačeviću, rođeni ste u Posavini u Odžaku. Znamo da je Odžak jedan grad, općinsko središte, gdje sada većina Hrvata živi i povratnika. A što zapravo znači ta riječ Odžak, možete li kazati onima koji možda ne znaju? Pazite, ovako, to je, dakle, Odžak je dobio ime po Čardak, dobio je ime po, to je još iz turskih vremena, nije samo Odžak, imamo Odžak od Livna, imamo više Odžaka, imamo Odžake. Ja bih želio samo reći da je, da sam uvijek teško razumio poteze međunarodne zajednice kada su u pitanju Hrvati ne samo Odžaka, ne samo Bosanske Posavine, nego Bosne i Hercegovine u cjelini. Teško sam razumio kada su prekršili Ustav, kada su prekršili Dayton, kada su mijenjali izborna pravila. Dakle, evo, kao sin Bosanske Posavine, rođen u obitelji šestero djece, oca Luke ili majke Lucije, osnovnu školu sam pohađao u Odžaku, ganjao sam tamo loptu krpenjaču po onim mahalama posavskim i završio sam s odličnim 8. razred, a onda sam upisao klasičnu gimnaziju u Sjeveništa. Naime, što ja sam trebao poći u glumačku školu u Novi Sad, čak sam bio položio prijemni ispit,
s odličnim. Dobio sam jedan monolog od Branislava Nušića. Jedan taj monolog sam, dakle, s odličnim apsolvirao i čak i nekakvu stipendiju, tada 60.000 jugoslavenskih dinara. Međutim, majka je u mene bila velika vjernica, roditelji velika katolkinja i uvijek je govorila, plakala kroz suze, sine, izgubit ćeš, da ćeš dušu đavlu, da ćeš dušu vragu. Ja sam jednostavno nisam mogao deliti majici, volio sam svoje roditelje, otišao sam u sjemenište, ali to sam je ošćao kao unutarnji poziv, ne samo što su oni to željeli, jer je otišao sam na šalatu u voćarsku. Da, možete li malo evo, donijeti nam dio tih uspomena? Mnogi evo i ne znaju da ste vi, dakle, bili polaznik za svećenike, išli ste u klasičnu gimnaziju, jednu od najboljih gimnazija gdje sigurno ne može se ostati bez znanja. Kako ste vi to doživljavali, evo sada kad bacate pogled unatrag, vaši doživljaji života u sjemeništu s kolegama koji su se pripremali za svećenički poziv? Pa moram reći da sve što sam činio u životu uvijek sam činio iz uvjerenja, uvijek sam činio iz ideala. U sjemenište sam ušao iz ideala, iz uvjerenja i želio sam postati istinski, postati i biti svećenik. I često se sjetim one Sokratove da u životu ima najviše kajanja. Često sam se puta znao i pokajati, držim da bi bio dobar svećenik i znam da su mi moji profesori govorili, crkve bi bile pune, katedrale bi bile pune, ti si jedan vrstan, rasan orator, govornik, Bog ti je dao talente. No, mislim, evo, dakle, ušao sam iz uvjerenja, ušao sam iz ideala, ali čovjek onda dođe do neke spoznaje, jeli, da meni je bilo jako žao i teško mi je bilo napustiti moje kolege. Dobro, tu je bila i bolest, recimo, roditelja, ali nakon mature ja sam ipak odlučio, jeli, odlučio sam studirati filozofiju, slavensku filologiju, istočnoevropsku povijest. Onda sam tu imao među fratrima dobrih prijatelja u Beču, pokojni fra Efrem Kujundžić, fra Mirko Čović, on je bio emigrant, dugo godina nije smio dolaziti u domovinu i oni su mi pomogli. Znao sam njemački u sjemeništu, zaista je šalata voćarska 106, Isusovci su to, moram priznati, oni su ovako istinski pravi, bili hrvatski Don Kihoti koji su nas dobro odgajali, koji su nas tjerali učiti. Imao sam jednoga krasnoga, znači hercegovačkoga Isusovca, Patra Vlašića, koji je krasno predavao latinski, učili smo starogrčki, dosta je se učilo i mislim da je sjemenište zaista jedan solidan temelj da se puno više nauči, čini mi se, nego na fakultetu. Meni je apsolutno puno pomoglo zbog znanja stranih jezika, tako da sam ja položio prijemni ispit u Beču, i tad sam upisao ili studij čiste filozofije, slavenske filologije, istočnoevropske povijesti, a s vremenom sam postao, položio sam 16 ispita, bio sam nadareni strani student i stipendijant austrijske vlade, imao sam stipendiju Bewerbera u Salerwelt i doktorirao sam godine 1981. kod vodećeg hrvatskog lingvista, mislim poslije Vatroslava Jagića, da je znalac i u hrvatskoj filologiji, lingvistici, općoj lingvistici, profesora, doktora ili akademika Radoslava Katičića. Napisao sam jednu monografiju i doktorirao na temi jednog hrvatskog pisca islamske vjeroispovijesti Muse Čazima Ćatića. Postao sam član društva hrvatskih pisaca, hrvatskih književnika i postao sam jeli član hrvatskog PEN centra. Dakle, godine 81. kada sam se vratio u domovinu, želio sam predavati na sveučilištu, raditi u Zagrebu, ali sam bio, progovorio je Vox ex tenebris. Da, evo i o tome ćemo, gospodine Kovačević, kroz emisiju govoriti. Da, znamo to, doćemo do toga. Dobro. Ali vjerujem da vaša gospođa zanimljivoga imena Stažija ne žali što vi niste postali svećenik. Vjerujem da je sretna da ima, vjerujem, dobrog muža. Kakav ste vi muž ovako, obitelj? Jeste li vi onako malo nježniji nego što vas javnost možda nekada prikazuje? Uvijek mogu biti bolji. Pa nažalost, javnost i mediji su pokušali mene sotonizirati i demonizirati da sam ženomrzac, da mrzim žene nakon moga istupa jednoga u Saboru. Kada sam gospođi Pusić, ali ja nisam tu bio zločest, ja sam naime na fonetskoj razini poigrao se samo riječima gdje sam vokal A zamijenio u U.
pa sam upotrijebio jer ono antologijsko koja će ući u Guinnessovu knjigu o mudracu i madracu. Dakle, ja nisam onakvim kakvim su me u javnosti nastojali prikazati, ali znate kako su mediji, su masonsko-ljevičarski i oni nastoje svakoga mislećega čovjeka, intelektualca, čovjeka koji ima svoj stav, čovjeka koji ima svoje uvjerenje, a ja sam sigurno jedan od takvih ljudi, od takve sam japije i građe napravljen, tako da me dragi Bog, ili što kažu, tako nasadio, tako me stvorio, da sam uvijek bez dlake na jeziku otvarao narodom rakove o kojima ne ima pojma i često puta sa stanovišta vlastite koristi, što bi rekao Krleža, radio korist vlastite štete. Naime, ja sam isto mogao kao i mnogi ljudi u životu jedno misli, drugo govoriti, treće raditi, ali čovjek koji ima stav, čovjek koji ima uvjerenja, ja mislim to nešto najljepše, ali on mora plaćati visoku cijenu. Da li bio svećenik, da li bio poslovni čovjek, da li bio intelektualac, da li bio političar. Sigurno tako. Znamo da ljudi bez podrške obitelji, prije svega bračnog supružnika, ne mogu uspjeti. Recite nam kako vaša gospođa reagira na vaše istupe, vaše govore. Obitelj je najveća svetinja i obitelj je temelj i obitelj je... Čovjek je najsretniji zaista ako ima emocionalnu i duhovnu logistiku u supruzi, ako ima u svojoj djeci. I hvala Bogu, mene je supruga dosta razumjela, možda je se nekada samo previše bojala za mene, jer ona je me doživjela jednu kalvariju prolazeći sa mnom te zatvorske dane, robijanja, Zenicu, Doboj i posebna maltretiranja od jugoslavenske bivše UDBA-e. Tako da nije baš oduševljena da se bavim politikom, uvijek je željela nešto drugo. Međutim, politika je, znate, jedan virus kojim se inficirate. Ja sigurno da nisam bio kidnapiran od UDBA-e, da nisam bio osuđen na jednom montiranom političkom procesu 8,5 godina, da bi sigurno danas na znanstvenom nebu, iako imam iza sebe i knjiga, sigurno bio jedno značajno hrvatsko ime. Ali ja ne odustajem od samoga sebe, još uvijek se osjećam mladim, kako kaže Meša Selimović u Dervišu i smrti, 40 mi je godina, ružno doba, još sam uvijek mlad, imam želja, ali star da neki ostvarujem. Dakle, želim reći, obitelj je sigurno temelj i obitelj je najvažnija u čovjeku životu. Čovjek je bez obitelji ništa. Zašto ste onda ušli u politiku? Je li to možda neki vaš osjećaj da trebate nešto učiniti, pogotovo dok je bio na snazi komunizam ili nešto politika drugo? Politika je borba za opće dobro. To je davno Aristotel definirao i uvijek sam se borio protiv toga. U politiku sam ulazio iz ideala, ulazio sam iz uvjerenja. Ja sam zaista sa 25 proljeća, 25 godina života bio spreman umrijeti u Zenici. Da su oni udbaši rekli, odreci se Starčevića i Hrvatske, odreci se Radića i Hrvatske, odreci se sebe ili tako dalje, ja bih rekao pucajte, ali živjela Hrvatska, živio Starčević i tako. Dakle, ja moram reći da sam bio iskren nacionalni fanatik i da sam zaista ulazio, da sam se svim srcem predao do kraja i ja sam živio u uvjerenju, živim i danas. Čovjek se ne mora baviti politikom, ali se politika bavi sa vama. E sad, imate onu definiciju koji kažu politika je imenica ženskog roda na A. Ja se s tim ne slažem. Politika nije moralna kategorija, ali ona ne smije biti amoralna. Mora imati minimum etike i minimum morala i svi naši problemi koje danas imamo i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj proističu iz toga jer se dosegnulo dno dna. Najveća kriza od svih kriza je moralna kriza, a sve druge krize su posljedice samo te krize. Dakle, treba se boriti za politiku, ne kao imenicu ženskog roda na A, nego kao da to mora biti borba za opće dobro. No, nažalost, mi danas imamo sukob dvije opcija. Jedna koja kaže da je profit Bog, da je novac sve. I ovo izgleda da je civilizacija Boga novca, Boga mamona. Vi znate kad svjetina kaže hoćete li mamona ili Jahvea? Jahvea neće niko jer je Bog pravde, Bog socijale, ali mamona hoće svako jer kaže profit je Bog. Ne, za nas demokršćane, za nas kršćane, za nas ljude koji vjerujemo, za nas koji smo Hrvati, mislim da prije svega mora biti
I tu je davno jeli, i rečeno, poznata je Konrad Adenauera, da Gasperija Šumana, demokršćana koji su stvarali Evropsku uniju, koji su stvarali Evropu, kad je on rekao kein Mensch darf verloren werden, nijedan čovjek ne smije biti izgubljen, dakle čovjek prije svega, ali to krasno o tome govori socijalni nauk. Da, ali danas čini mi se interes prije svega. Ha, nažalost, danas morala nema jer su interesi jači od morala. I da, interes prije svega, ljubavi nema, razumijevanja nema, onda čovjek postaje torzo i ne treba se čuditi da mnogi dižu ruku na sebe i da se svete sami sebi zbog razočaranja. Ja sam najteže trenutke u životu proveo zahvaljujući Bogu, jer kada sam se nalazio recimo u jednoj ćeliji gdje se život svodi na tako mali broj činjenica i tako golemo područje neizvjesnosti, osjećaš se bespomoćan, a onda opća pitanja dobivaju sve prisniji ton i posljednja pitanja o smislu čovjekova bitisanja na ovoj zemlji, u ovoj dolini suza. Svi smo mi bačeni bez svoje volje, odlazimo bez svoje volje, no dakle ta pitanja, ona pitanja bez kraja postaju sve slobodnija i sve što majka rodi, to lopata negdje čeka i dočeka. Ja sam u tom smislu i osnovna načela Francuske revolucije ili legalité, fraternité, liberté, jednakost, bratstvo i sloboda zajamčene svim ljudima od rođenja pa do groba. Ali ako čovjek nema vjere, ako čovjek nema u sebi jedne duhovne snage, čovjek živi samo onoliko koliko živi duhom. Jer ljudi danas ne shvaćaju, smrtna košulja nema džepova, a Gospodin je sve naše korake izbrojao. Tu ja mojim prijateljima kažem, recimo dr. Marko Babić, doktorirao je iz pravne znanosti, pa on mene često putno zove me iz Vinkovaca, kaže, Vitež, evo ja sada stižem, ja kažem, moj Marko ne žuri, Gospodin je sve naše korake odbrojao. Vidim mnoge moje prijatelje koji su, dok sam ja robio u Zenici, oni su u tom poslovnom svijetu puno toga uspjeli. Vidim da su nervozni, ja onda pokušavam ih ljudski tješti, ja kažem, pa smrtna košulja nema džepova, kud žuriš? I tako, ali što je problem? Problem je čovjek mora biti sinteza duše i tijela, mora ono što je Hermann Hesse jako dobro rekao, da zglas pelen špilu, igri staklenih peli, da su der Mensch soll zwischen vita aktiva und vita kontemplativa immer unterwegs sein. Čovjek između aktivnog duhovnog života i materijalnog mora uvijek biti na putu, ne smije biti 100% u jednome ni 100% u drugome, nego mora biti baš ono, jeli, sinteza duše, da, i tijela. I ostati na putu, vjerojatno dostojanstven. I tako je. Na vašem putu, gospodine Kovačević, bilo je uistinu teških trenutaka. Po povratku sa studija, sa doktoratom u rukama, kad se ono očekivalo da ćete dobiti priznanje i pljesak i radno mjesto, vi ste zapravo našli svoju akademiju u zatvoru u Zenici. Da. Zašto ste vi zapravo bili osuđeni na 8,5 godina robije? Što bijaše vaša krivnja? Bio sam kidnapiran od jugoslavenske UDBA 18. listopada 1981. Bila su njih šestorica i napisao sam pjesmu, sama bješe pjesma bez mača i štita sprem šestorice državnih bandita Gluhaura, muk Posavske šume po nalogu Beograda strojnice Superene ume i tako dalje. Dakle, moja krivnja je bila samo što sam takav kakav jesam, prvo jer sam Hrvat, drugo jer sam mislio hrvatski, osjećao hrvatski, govorio hrvatski. Mene je jedan od hrvatskih intelektualaca, sigurno vama dobro poznat, isto ovako fratarsko dijete kao i ja na neki način, Tomislav Ladan, naš jedan najjači leksikograf, možda i književnik i prevodilac, i on mi je rekao, naučio si slobodno misliti, ukoliko ostaneš se još 3 mjeseca u Zagrebu na ovim prostorima, ti ćeš biti osuđen. I zaista mi je bio kao prorok. Danas često put kad se družimo, razgovaramo o tome, jeli, kako mi je on godinu 81. prorokovao da ću završiti na robiji, jer je pokojni profesor dr. Vladimir Filipović želio me imati na sveučilištu u Zagrebu, činio sve da bi dobio posao. Ono što ste dobro rekli, očekivali ste priznanje, bili ste puni kao šipak znanja, ali onda je progovorio Vox ex tenebris, jeli, glas iz tame, i UDBA Duška Zgonjanin, šefa zloglasnoga, šefa UDBA Bosne i Hercegovine, kidnapirala me, kao i našega pokojnog Faferdu Vlašića, veliku ljudinu, čovječinu i Hrvatinu, duhovnu snagu jednu, kao i mnoge naše fratre, kao i Frajozu Zovka, kao mnoge
dakle, ljude koji da, što su oni zapravo vama dokazivali na tom suđenju? Što su vam na suđenju, predbacivali? Oni su recimo meni dokazivali na suđenju. Prvo, ja ću vam reći što je pis, drugo je kako su oni mene prikazali u javnosti tijekom, jeli putem svojih medija, ali na suđenju je bilo sljedeće, da sam ja kontrarevolucionar koji ruši Jugoslaviju i da uz pomoć hrvatske emigracije i katoličkog klera, klerofašista svećenika, da želim da se sruši Jugoslavija. Ja sam rekao na sudu sljedeće, ja jesam gospodo Hrvat, ali ja se ni s marksističkih pozicija ne smijem osjećati drugačije nego Hrvatom, jer po pitanju klasne i nacionalne pripadnosti prihvaćam jedino marksističku kritiku i argumente, u svake druge a priori sumnjam, jer ono, ako se sjećate, fra Mario Marks je rekao da jezik plus povijest plus kultura plus teritorij, to čini jedan narod narodom. A onda je recimo digao se, ja sam rekao, optužujete me da želim hrvatsku državu. Da, ja za svoj narod želim državu, ali sam spreman to priznati svakom drugom narodu Europe i svijeta. Onda je se digao, on sam rekao da ja nisam političar, da sam ja po svojoj naobrazbi filozof, legalist koji prihvaća načela legaliteta kao temelj svog postupanja i da je meni pojam slobode pojedinca, socijalnih i nacionalnih grupa bitan i da imam pravo da tu slobodu shvaćam drugačije nego to čine komunisti. I onda se im naravno ja i Alberta Camusa, Jean-Paul Sartre i sve ove njihove marksističke ili mislioce o slobodi citirao i tako smo postavljali jeli svoju obranu. Onda sam govorio da i taj ustav SFRJ je priznaje slobodu mišljenja, govore i opredjeljenja, naravno priznavali su samo na papiru ali ne u praksi. Jel to bio govor gluhima? A to je bio govor gluhima, jer ja sam govorio njihovim jezikom. I onda se sjećam javnog tužioca Sead Kadić jeli iz Doboja, on se diže i kaže, drugovi drugarice, ovo je veliki poznavalac, većega neprijatelja nismo imali od ovoga od 45. na ovamo, veliki poznavalac je marksizma, leninizma, ali on vam nije klasični marksist, leninist, on vam je klasični hrvatski nacionalist. Naime, ja sam uvijek hrvatski mislio, ošćeo, govorio, bio sam slobodan i zbog toga ja sam platio visoku cijenu i napisao sam, riječ je tek tada riječ, ako za nju i čulo steknemo, najveća ona koju nikad i ne reknemo. Ja jednostavno, kakav sam i u Saboru, kako ste me doživjeli, bez dlake na jeziku, govorio sam u interesu općeg dobra svoga naroda i uvijek sam bio spreman reći Bobu pop, Bobu pop. Iako su mi prijatelji moji, i koji mi istinski žele dobro, govorili, pa nemoj daj, politika i taktika, pa znaš, nemoj počuti, pa prešuti, ali jednostavno ja nisam mogao trgovati sa svojom savješću i svojim uvjerenjima. Jednostavno držim da narod treba imati i svoje mučenike i oni koji su spremni na žrtva, prije svega da mora imati ljude koji vole ovu zemlju i koji su spremni boriti za opće dobro. Da, gotovo i onda, da stime. Je problem? Problem je, recimo, on su meni u optužnici, evo da kaže, malo ćete se i nasmijati, kaže, kriv je, sad citiram točno u optužnici, inkriminacije, kriv je što je u Bečkoj kavani Aida, jer bio je tada 29.11. rođendan Republike Jugoslavije tada, kriv je što je rekao pred Filipom Vikićem i Ante Marežinom da je Jugoslaven, pripadnik nepostojeće nacije, žrtva velikosrpske makinacije i produkt hrvatsko-srpske seksualne kulminacije. Dakle, ono je bio običaj da Hrvat oženi Srpkinju ili Srbin Hrvaticu, a onda djetu daju ime Jugoslav, svakako jeli samo. Onda, recimo, kriv je što je rekao da je SKU avangarda radničke klase koja u Njemačku poslala radničke mase da popuni avangardne kase. Onda treća inkriminacija, kriv je što je najvećeg sina naših naroda i narodnosti nazvao Jozo, Jozo mafiozo. Četvrto, kriv je što je rekao da je SKU avangarda radničke klase koja u Njemačku poslala radničke mase da popuni avangardne kase. Dakle, to je bio verbalni delikt. Dakle, ovako, ja da se malo našalimo, puno ste bili krivi, malo ste i dobili. Da, jest točno, jer oni kažu da mene nije trebalo ni puštati iz zatvora, tako je. Jer mi UDBA poslije, kada sam imao sam strašne progone, poslije izdržane robije u Zenici. Koliko ste zapravo izdržali robije te oteka? Šest godina, bio sam osuđen na 8,5 i onda se sjećam kad mi je jedne prilike rekao, Šešelj, ti si dobio puno zato što si nevin, a ja sam, dakle, on je dobio malo zato što se spremao za robiju. Ja sam mu rekao, ne, ja sam dobio puno jer ja sam pripadnik hrvatskog naroda, a ti pripadaš državotvornom narodu, Srbi koji nose okvire
Jugoslavije, imaš Dobricu Ćošća iza sebe, imaš Milana Komnenića, imaš Matiju Bećkovića, Rajka Petrova Đogu, prema tome imaš tu svu bulumentu Svitu Bulatovića i tako da je točno, bilo je Zenica, je bila, najviše je bilo Hrvata i Albanaca u njoj, kasnije 83. je bilo dosta i Muslimana, kompletna je li ekipa ova koja je kasnije bila na vlasti oko Alije Izetbegovića, jedni su završili u Zenici kao Haco Čengi, Džemo Latić, a drugi su završili u Foči. Dakle, bilo je jedan ili dva Srbina su također bili jeli proganjani zatvor. To su bili manjina u državi, većina. Gospodine Kovačević, u državi većina, da. U zatvoru manjina i tako je to. Vi ste dakle doktorirali, dolazite sa nadobudnim znanjem, vjerujem imali ste i elana za raditi, sada jedan put dolazite u zatvor i kakva je bila vaša pozicija, vaša razmišljanja, jeste li možda nekada žalili za tim danima? Ne, znate što je problem kad čovjek dođe? Čovjek koji je nešto skrivio, ima bar sa sobom svoju krivnju, on je može ispitivati, on traži njezine razloge, onda donosi odluke za budućnost. Kaje se ili smišlja osvetu, nagađa kakve će i kolike biti posljedice njegovog činja. No, postojanje dakle krivnje u zatvoru je dobitak. Zašto? Znaš, kriv sam. No nedužnoga, nevinoga razoružava često puta besmislenost njegove patnje. Ali ja sam spavao snom pravednika, zašto? Jer sam znao zaista da nisam kriv, nikome nisam ništa žao učinio, znao sam da je optužnica montirana, da je optužnica staljinistička, ali sam se svejedno bez prestanka vraćao uvijek istom pitanju. Kako je moguće da te... Ne, ali onda jasno, budući da sam kao intelektualac razmišljao, znao da Jugoslavija je stvorena na gušenju prava nesrpskih naroda, znao sam da kao Hrvat intelektualac nikad nisam pristao na suradnju sa UDBOM i znam za njihovu tezu, tko nije s nama, taj je doktore protiv nas. Prema tome, dakle, to pitanje trenutka sam shvatio, iako moram priznati iskreno, bilo je jako teško jer sam bio kidnapiran, znate, obitelj nije znala 12 dana gdje se nalazi, imao sam malog sina Tomislava 4,5 godine i u onoj ćeliji gdje se život svodio na tako mali broj, kažem, jer je činjenica, čovjek se osjeća nekako bespomoćan, ali moram reći iskreno, zaista samo vjera i to čvrsta vjera u meni me je spasila. Ja sam jednostavno bio hrvatski Don Kihot u tom vremenu koji je bio spreman goli prsa jurišati na barikade. To znaju dobro braća Jurković i znaju dečki, moji prijatelji koji su bili kao Krešo Nižić, pa braća Jurković i Django, znaju vrlo dobro jeli kako sam robijao. No, međutim, znate, velika je stvar kad imate čvrsta uvjerenja, kad niste dopustili UDBA da vam pljune u dušu, a to im je bio cilj, bio im je smisao da vas slome. I onda su tako pokušavali, uništavali obitelj, suprotno su oduzeli putovnicu, nisu joj dali posla, ona jako teško živjela, srećom što su njeni roditelji bili živi i tako je bilo, je to strašno jedno razdoblje i čovjek sad kad razmišlja o tome dupla patnju. No, u svakom slučaju kažem, evo, zahvaljujući Bogu i moja briga za Hrvatsku, ja sam bio zaista, evo, romantični, fanatični ljubavnik Hrvatske i zaista sam je volio jednostavno kao i himnu, kao djecu, prijatelje, sve ono o čemu govori himna Hrvatskoj domovini. Hrvatska sudbina jednostavno bila i moja sudbina, ja je se ni pod koju cijenu nisam želio odreći. Ne znam da li bi danas, sa 54 godine, da li bi danas, ali ja vjerujem da bi, jer jednostavno svaka, pa čujte, doživio sam ostvarenje svojih snova, svojih ideala, doživio sam iz razočaranja, recimo meni je bilo nesvatljivo da će kičmolomci i kostolomci ovoga naroda danas udbaši kosovci, danas se busati u prsa i govoriti kako su oni stvorili Hrvatsku državu. Kako vi to doživljavate, recimo, pogotovo taj govor o pomirbi, praštanju, znamo da nije bilo zakona o lustraciji. Pa pazite, moja je poruka, rekao bi, fratarska, neka živi ljubav i suradnja među ljudima bez obzira kojoj vjeri i narodu pripadamo, jer Bog je jedan za sve ljude, ma kako ga mi zvali. Ali, ja nisam za lustraciju zato da bi njih proganjao, zatvarao, kao što su oni proganjali i zatvarali nas.
ali ja jesam za jednu zdravu lustraciju, jer jedino putem lustracije se može doći do stručnih kadrova. Kod nas je problem što imamo ljude od socijalističkog samoupravljanja do dana današnjega koji se razumiju u sve i ne znaju ništa. Tako da za mlade ljude, gdje god je provedena lustracija, vidite jednu Poljsku, Poljska je povukla svoja 23 veleposlanika, odmah čim je Vijeće Europe izglasalo ovu rezoluciju o komunističkim zločinima. Dakle, tamo gdje je provedena lustracija, došli su mladi ljudi bez hipoteke, krenula je proizvodnja, krenulo je zapošljavanje mladi ljudi, krenulo se naprijed, krenulo gospodarstvo. A mi kod nas imamo udbu, udbaše i sinove udbaša, i to pogledajte u svim strukturama i u svim strankama. Naravno, mnogi se presaldumili preko noći godine 90. ušli u vladajuću stranku HDZ i oni danas odlučuju o tome da li su Fra Mario i Anto dobri Hrvati ili nisu, iako ni Fra Mario ni Anto ni pola sata u životu nisu bili komunisti, iako su robijali, patili, bili proganjani zbog te ideje. No, nažalost, je, mi smo dobili državu, a oni ono što su uvijek želi vlast. Samo ja vidim te ljude kao isfrustrirani, jer su doživjeli ostvarenje svojih materijalnih ideala u državi koju nikad nisu htjeli, a to je u Hrvatskoj. A htjeli su to u Jugovini. E, u Jugovini to nisu imali. I da sam napisao, dakle, jedan krasan esej baš ili na tu temu. Ponavljam, nisam ni za kakve osvete, nisam ni za kakve progone, ali isto tako nisam da onaj koji je bio kičmolomac i kostolomac ovoga naroda, koji je cinkario, zatvarao, ubijao Hrvata po emigraciji, da on danas bude ministar u vladi, da on bude predsjednik sabora, da on bude saborski zastupnik. Ne, budi, bavi se biznisom, plaćaj državi uredno porez i Bog te blagoslovio. Neću te proganjati, zatvarati po zemci doboju kao što ste vi radili sa mnom. Evo vidite, i zbog toga dolaze, neću reći moje frustracije, nego razočaranja zbog toga što nismo izgradili hrvatski sustav vrijednosti. Imamo jugoslavenski vrijednostni sustav koji je naslijeđen, i to dodano na ono što lijepo Thompson pjeva u svojoj pjesmi "E moje narode", to je zaista jedna programatska pjesma, ljevičari, masoni, komunisti, ovi, oni, mislim, to je evanđelje, on gdje govori ljubav prema domovini, ljubav prema obitelji, ljubav prema naciji, to su svetinje, to su temelje na kojima počiva jedna društva, na kojima počiva jedna država. No, nažalost, zbog mojih stavova, mene su često, vi to vrlo dobro znate, i medijski nastojali, jeli, satanizirati, ali ja danas vidim, Ivica i Livo uvijek ide krivo. Narod sve teže živi, oni se smjenjuju na vlasti, SDP i HDZ, narod sve teže i teže živi. Danas imamo glavnu podjelu, ne dijelimo se više ni na ustaše, ni na partizane, ni na lijeve, ni na desne, nego se dijelimo samo na one koji imaju i dijelimo se na one koji nemaju. I socijalno pitanje danas je postalo najdržavotvornije pitanje. S jedne strane imate tajkunsku, mafijašku i pljačkašku Hrvatsku, i s druge strane imate hrvatsku sirotinju, njih više od 90% koja kopa po kontejnerima, i tu je naša stvarnost. Imate one koji se, a mnogi nažalost i u ime hrvatstva, otajkunili preko noći. Drpislavi, što ja kažem, Drpislav prvi, Drpislav drugi, Drpislav treći, pa često put sam znao u Saboru reći, nemojmo se iznenaditi ako ljudi izvana promatrajući i gledajući što smo sve napravili u privatizaciji i pretvorbi, ne budu pomislili u jednom trenutku da i naš Trpimir bio Drpimir, odnosno Trpimirović, da je bio Drpimirović. Jer zaista mislim ono što je se desilo kod nas, prije svega mislim na privatizaciju i pretvorbu. Vidite, tu smo se trebali ugledati u Slovence, oni do dana današnjega nema ni jedne banke u Sloveniji koja ima više od 32% stranog kapitala. Ono je sve slovenski. I trebalo je se ugledati u Slovence, ne provoditi za vrijeme rata privatizaciju pretvorbu. Danas imamo, je li to što imamo? Imamo tu jednu strašnu podjelu, jedno raslojavanje unutar hrvatskoga bića. I nema tog hrvatstva koje će pomiriti onoga koji ima i onoga koji nema, a posebice ako onaj koji ima to bogatstvo stekao preko noći. Sit gladna teško razumije. Sit gladnoga teško razumije. Znate, vlade bilo lijeve, bilo desne. Do sada se one stalno smjenjivale, a narod je sve teže živio. Dakle, osnovno je pitanje, treba se boriti za dostojanstvo toga maloga čovjeka, jer na koncu na njemu počiva sve. Ja mislim da Hrvatsku
iz ovog gliba, iz Ovilovače, može pokrenuti samo hrvatska mladost i hrvatska znanost. Stoga treba hrvatsko znanje da pripada Hrvatskoj, a tu kad govorim ja ne odvajam, dakle mislim da su Hrvati, BiH i Hrvatska dvije klijetke istoga srca, jedna cjelina, ono što kad kažemo Hrvatima Hrvatske, to mislim i na... Da. No, hrvatski narod je u Bosni i Hercegovini posebno ugroženo, bolje da idete vi sa vašim glazbenim dijelom, da. Jer narod je sit politike, više voli glazbu. Ovako ćemo, malo da. Ćemo samo zasvirati, pa ćemo nastaviti u drugom dijelu, ići ćemo na neke Može. Suvremene stvari, posebno Može. Osvrt na Bosnu i Hercegovinu, osvrt ćemo malo i grlo, jesmo Može. Govorljivi, ali i grlo traži svoju okrepu. Tako je, Fra Mario. Ostanite s nama pa se vraćamo razgovoru. Tamo gdje me srce vuče, za čim gine zbog čega tuče, što je drago oku mom, to se mjesto zove dom. Kleknem pa se prekrižim, sve tu zemlju poljubim, kao majka miriše kad se sinu raduje. Evo mene, moje nebo plavo, na srcu si moj. Dolazio nisam ti odavno, tamo gdje je dom, tamo gdje je dom. Ja se moram vratiti gdje su moji grobovi, pored rijeke granica, tu je zadnja stanica. Kleknem pa se prekrižim, sve tu zemlju poljubim, kao majka miriše se sinu raduje. Evo mene, moje nebo plavo, na srcu si moj. Dolazio nisam ti odavno, tamo gdje je dom. Evo mene, da li još mjesta ima tu na krilu tvom. Zagrli me, zemljo moja mila, ovdje mi je dom, ovdje mi je dom. Gine zbog čega tuče, što je drago oku mom, to se mjesto zove dom. Idemo u drugi dio emisije Agape u programu Radio Postaje Mir Međugorje. Poštovani slušatelji, s nama je u razgovoru dr. Anto Kovačević, hrvatski znanstvenik, političar, pjesnik, mislilac i domoljub. Evo, malo ćemo se vratiti situaciji Hrvata u Bosni i Hercegovini. Vi ste sin Bosne i Hercegovine, Posavine. Jeste li možda vi kada razmišljali da se možda angažirate više na političkom području Bosne i Hercegovine, jer vidimo da, čini mi se,
Hrvati u Bosni i Hercegovini nemaju prave vođe i jeste o tom ikad razmišljali? Je, nažalost, vi ste u pravi. Često sam puta razgovarao i sa našim fratrima iz Srednje Bosne, fra Stipanom Duvnjakom, i sa mnogim drugima iz Bosne Srebrene, iz Posavine i iz Hercegovine, i sa Frajozom Zovkom i tako. Naime, što je, a Bosna i Hercegovina je danas jedna tragična država podijeljena na dva dijela. S jedne strane imate Republiku Srpsku, najvećeg političkog dinosaurusa u povijesti, takve nakaze i države nema, a s druge strane imate Federaciju Hrvata i Bošnjaka, koja je opet u nekoj uniji s onom prvom povezana i zapravo gdje Hrvati su izvukli deblji kraj i plaćaju visoku cijenu. Nažalost, hrvatski narod je danas ugrožen i nikada nije bilo teže hrvatsko pitanje. Ja osobno osjećam u duši, čak sam se mislio javiti i javit ću se Kristijanu Švarcu Šilingu, jer smo dobri prijatelji, želio bi ne samo pomoći, nego osjećam nekako da bi trebao i ovo što ste i vi rekli, nama je potrebno, dakle, pametnih ljudi, potrebno intelektualaca, misleći ljudi, potrebno je hrabri ljudi, treba nam i hrabrost i pamet, jer samo hrabrost bez pameti je često puta ludost, a opet pamet bez hrabrosti je često puta kukavičluk. Dakle, potrebno nam je i jedno i drugo. Ja sam, dakle, doživljavao Bosnu i Hercegovinu, teško sam ja cijelu tu priču, ja sam doživio jednu najbolniju deziluziju. Naime, u početku rata, vi se sigurno sjećate, ja sam se zalagao za jednu fratarsku Bosnu, tako bi rekao, dakle Bosnu i Hercegovinu u kojoj će najmanji hrvatski car biti jednako pravan sa ostalima. Želio sam Bosnu i Hercegovinu kao cjelovitu državu, želio sam savezništvo Hrvata i Bošnjaka kao žrtava u borbi protiv velikosrpske imperialne politike, želio sam obranu Drine, branio sam tradicionalne vrijednosti hrvatske politike kada je u pitanju hrvatsko pitanje BiH, dakle linija Šuflaj, Starčević, Makanjac, pa ako hoćete, danas mnogi će to, ja sad govorim sa povijesne znanstvene strane, i poglavnik dr. Ante Pavelić je imao vrlo pametnu politiku prema hrvatskom pitanju BiH, bez obzira što će me mnogi jeli osuditi, samo zato što spominjem njegovo ime, ja to gledam sa povijesne i sa znanstvene strane. Dakle, ja sam doživljavao da je Drina sveta prirodna granica, da smo mi napadnuti Hrvati i Bošnjaci, da je prirodno pravo da pružimo ruku pomoćnicu jedni drugima i da porazimo agresora i da sačuvamo dobre odnose. Znao sam da je Bosna i Hercegovina i Hrvatska su jedna geopolitička, jedna civilizacijska, duhovna i prometna cjelina, da jedna bez druge ne može. I 22 mosta rijeke prometnice. I često sam puta sa našim ljudima razgovarao u Hercegovini sa svim političarima od pokojnog Bobana. Često smo se puta znali, pili smo kavu zajedno, uvijek smo, znali smo i nekad u visokim tonovima razgovarati. I znam, recimo, sad nije za javnost, ali kad se nađemo jednog dana u četiri oka, jeli, onda ću vam ispričati neke stvari. To je tako kako je. Ne mislim da je naša politika bila uvijek pametna, da je bila inteligentna, ali isto sada nemamo kud, mi moramo braniti pravo hrvatskog naroda na opstanak. Ja sam rekao da meni je smetalo i kod Petrića mijenjanje tih izbornih pravila. Ja sam rekao da Ante Jelavić nije rukavica na Petrićevoj ruci i da je on može navlačiti, skidati kad hoće, za što hoće i kako hoće, nego da je to hrvatski dužnosnik koji je izabrao hrvatski narod i da je hrvatski narod ima pravo smijeniti ili ako ne volja. Ali ja mislim da od Berlinskog kongresa do danas zaista nikada nije bilo teže hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini, jer Hrvat srednje Bosne curi iz Curića, vi znate, po crkvenim statistikama je bilo u Posavini 203.000, Odžak, Šamac, Orašje, Gredačac, Brod, Derventa, Modrića. Kompletna kulturna i povijesna baština Hrvata Posavine, bogomolje, crkve, samostani časni sestara, samostani oca Franjevaca. Dakle, Hrvati srednje Bosne cure iz Curića, Hrvati zapadne Hercegovine s pravom su nesretni i razočarani, jer obećana im je država, a danas, nažalost, su svi digli ruke od njih, digla i šestoročlana koalicija, a i ova politika aktualna
vlast ne vodi računa o njima. Dakle, šta ja držim u BiH je danas potreban konsenzus svih nas bez obzira na stranačku pripadnost u podržavanju opstanka Hrvatskog. Da, ali čini mi se ovdje se događa suprotno, organiziraju se nove stranke, podjele. Ne, i uvijek čini mi se kad je najvažniji trenutak, onda su najveće podjele. Treba ustati protiv toga jer se neprijatelj služi sa onom divide timpera zavadi pa vladaj. Ne treba nama dva HDZ-a u BiH, ni tri HDZ-a, ne treba nama pet HSP-a, nama treba sve se stranke u jednome mogu oboraju složiti imati jedan, jeli minimum da hrvatski narod mora biti jednako pravan, a po meni kako ja vidim, odmah ću vam reći, nažalost, ja mislim da sam zastupao vrlo zdrave teze od samih početaka, ja sam bio za kantoniziranu Bosnu i Hercegovinu sa kantonima Hrvatski kanton Posavina, Hrvatski kanton Zapadna Hercegovina, Hrvatski kanton Srednja Bosna, Hrvatski kanton Zapadna Bosna za visoko decentraliziranu državu. Veliki sam protivnik, neki dan sam razgovarao i sa Sulejmanom Tihićom sa kojim sam prijatelj, našli smo se u mom rodnom Odžaku. Ja sam rekao da ja nikada neću podržati ravnopravnost u smislu jedan čovjek, jedan glas, jer tu nas nema. Rekao sam da se ogromna nepravda čini Hrvatima u Bosni i Hercegovini i da kao što sam se nekada znao radikalno zauzimati za naše savezništvo, da isto sada sam danas spreman u interesu svoga naroda žrtvovati se do kraja, jer vidim da smo na putu da izgubimo sve i da postanemo nacionalna manjina. Za nas bi bila najbolji taj Kutiljerov plan, više planova je bilo u Bosni i Hercegovini. Ja sam bio protivnik, veliki protivnik podjele Bosne i Hercegovine. Zašto? Zato što sam znao da je to četnički projekt i da tu nema mjesta ni za Hrvate, ni za druge. Prije svega ja sam mislio naravno na svoj hrvatski narod. I uvijek sam promišljao samo sudbinu svoga naroda, ali ne na štetu drugoga, jer sam znao da se sa pljačkom, kriminalom, lopovlukom, lažima može napredovati kratkoročno, ali se dugoročno u korijenu moralno truli. Zato sam uvijek branio načelan, principijelan, pa i evanđeoski stav. Ne želim ništa za sebe što nisam spreman priznati svakom drugome. To je džentlmenski stav. Dakle, ja držim da, jer je u ovome trenutku mi nemamo puno, ja sam kažem protiv, mi više nego ikada danas moramo biti zajedno, a sigurno da će naši dušmani, a znamo i hvala Bogu da ih ima puno činiti, vidite mi plaćamo visoku cijenu Hagu, sudi se šestorici Hrvata naše, jer što je potrebno je Hrvatsku, a i Hrvati u BiH baciti na koljena, dokazati da se to uradilo u građanskom ratu, da je Hrvatska nastala na zločinu. Mislim, to su strašne stvari, da dolazimo u situaciju da će nam jedan Savo Štrbac pisati našu povijest i tako, ali evo, ja vjerujem da Bog jest, uzdam se u Boga i vjerujem da nam se on neće... Da će biti nade. Idemo malo sada na unutarnje stvari koje nas iznutra razaraju. Hrvatsko društvo, kad kažem hrvatsko, mislim na cjelinu našeg bića s jedne i druge strane granice, a onda naravno i u dijaspori. Vidimo da iznutra sada raspravljamo o nekim stvarima koje nikako ne pripadaju u kulturnu baštinu, u običaje, u vjerovanje hrvatskog naroda. Vi ste o tome glasno, jasno govorili. Evo sada je u tijeku proces, ne bi li se istospolni brak proglasio, eto, brakom, premda to... Da. Što o tome možete kazati? Ma ja sam rekao, baš sam bio sa Don Živkom Kustićom u jednoj emisiji, ja sam rekao, bili su tamo i zastupnici, ili ti pedera, tamo Mancini i tako dalje. Ja sam rekao sljedeći, vi se prangijajte gospodo koliko hoćete, ali vam mjesto u obiteljskom zakonu nije. To je kraj civilizacije, fra Mario, da oni usvajaju djecu. Mislim, to je strašno. Iako sam tada bio napadnut, jeli, i ja i moj kolega Rojs bili smo napadnuti, dobro, Ljubo je to na svoj specifičan način rekao, a ja sam rekao sljedeće, da ja nemam ništa protiv njihovoga izbora seksualnoga, ali u svakom slučaju da im mjesto nije obiteljskom zakonu, drugo da imam protiv toga da njih 4%, jedna manjina, nama 96% koji smo heteroseksualni, koji razmišljamo drugačije, jednostavno oni nameću vrlo agresivno svoje stavove, ali to je nama
naravno sve nam zapad, to su vrijednosti zapada, zapadna civilizacija umire duhovno. I onda sam rekao da mi se na kraju dijelimo na homoseksualce i pedere. Homoseksualci vole isti spol, a pederi samo sebe. Naime, nije prirodno i što nije prirodno, nije prirodno, jeli, ja sam bio i u tim četvrtima Sjedinjenim Američkim u Kaliforniji, jeli, gdje oni imaju te svoje specijalne četvrti, gdje imaju svoja kina, da, iako oni su mene proglasili, jeli, da sam homofob, da ih mrzim, da za njih tražim goli otok, ne, ja zaista tu prilazim kršćanski, prilazim ljudski, kažem, oni imaju pravo na svoj izbor. Ja, ali pitanje je koliko se može danas argumentirano o tome govoriti, kad nas uvijek, čini mi se, u tim raspravama zaskaču samo tim ljudskim pravima i o tome mašu. Čujte, to su te masonsko ljeviče i sve ove nevladne udruge, to su špijunski, to sve, to je špijunaža čista. To je tako, nažalost, mediji su u ljevičarskim rukama, to je blago rečeno ljevičarskim, 95%, tako da mi koji smo kao Don Kihoti goli prsa jurišali na barikade, naše su ideje pobijedile, ali su prasci ušli u obor i zobaju našu zob. Dakle, mi, nažalost, da, tu ste u pravu, pa sjetite se sad svi oni spermofaga i profukača, oni baba, babe, kako se sve one zovu, što se digle protiv mene, jeli, kada sam imao sa Pusićkom, ja sam branio tog nesretnog Đapića, branio njegov magisterij, nisam ja branio intelektualni lopovluk, nego sam samo citirao Kunderu, židovskog pisca, gdje sam rekao da jedan piše originalno, 99% prepisuje i tako dalje. Onda ona meni rekla, laž, doktore Kovačeviću, laž. Ja sam njoj rekao, čujte, gospođo Pusić, vaša mentorica je prepisala Deutsche Romantik, 37 stranica, Nadežda Čačinović-Puhovski, žena od Žarka Puhovskog, je li ova druga. No, međutim, njima je dopušteno sve što traže za sebe, nisu spremni priznati drugima. Oni su organizirali od latinice, ćirilice, emisije po 2 sata i pazite, 100 puta izrečena laž, 101 puta postaje istina. Oni primjenjuju onu ortodoksnu Goebbelsovu metodu, laži, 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 nešto će od toga ostati. Oni napadaju crkvu kao instituciju, napadaju ljude iz crkve, napadaju sve što hrvatski misli, jer što je problem? Njima je problem, Hrvatsku nikada nisu htjeli. I nisu znali da će hrvatski vojnički genije, da će hrvatski vojnik zaguslati na višecijevnome raketnom bacaču i da će pobijediti i slomiti srpski fašizam i da će dokazati da Srbi nisu nikakvi borci ni ratnici, već obični drumski razbojnici. Kad su oni to vidjeli, kad su oni to čuli, kad su oni vidjeli da se Hrvatska oslobodila, da je Oluja bljesnula, da je Bljesak bljesnuo, i sad ono što nisu mogli topovima srpskim, jer, čujte, ja, mene ništa ne bi očudilo da su oni otrovali Miloševića kao neugodnog svjedoka koji bi njima naravno rekao, praktično im je govorio, pa što vi mene ovdje kad ste vi to meni sve govorili da trebam poklat sve Hrvate i Muslimane u što kraćem roku. Dakle, radi se o tome da nemamo puno prijatelja, imamo u Vatikanu naš iskreni prijatelj, naš je prijatelj su Nijemci, ali nažalost oni imaju židovski vlasten na ustima i moraju govoriti mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa sljedeći 50 godina, a Austrijanci isto tako, prema tome nemamo jake i snažne političke sponzore i prijatelje za razliku od Srba koji imaju Rusiju, koji imaju Francusku, koji imaju Englesku. I onda, pazite, tu tragediju kompletnu od Bosne i Hercegovine ostala jedna krvava mrlja, što su sve proživljavali Hrvati, što su proživljavali Bošnjaci u Srebrenici, što su proživljavali, dakle, međutim, vidite, oni danas idu za tim da izjednače krivnju na ovim prostorima, da amnestiraju zločine, da operu svoju nečistu savjest, a sve preko leđa žrtava ili velikosrpske agresije. Naravno, vrlo je važan moral u politici, ali nekako se stječe dojam da se na našim područjima stalno vidi određeni ljudi, da se tu vodi neka igra, kao jedni jedne napadaju, drugi druge optužuju, međutim jedni drugi su uspješni, napreduju, na vlasti se možda samo mijenjaju, jedni se odmore, drugi nastave i to nekako ide u krug beskonačno. A narod sve teže živi. Upravo tako. Oni se mijenjaju, samo njihove laži ostaju. A nažalost, trebalo bi slušati više glas katoličke crkve, ja mislim da i crkva
i kao institucija i crkva kao glas naroda, da ne smije šutiti. Da, ali nju se ušutkava kao da evo, ne smije progovoriti što se javlja, neka ide u sakristiju. Da, pa evo, vidimo koji su problemi oko povrata imovine, konkretno u Varaždinu, da. Gdje crkva traži ono što je njezino, potpuno je. Njezino i opet je kriva. Ispravno, no međutim crkva ni u guravim, ni u težim vremenima nije šutjela i zato ja mislim da nema razloga da šuti. Jer pogotovo danas, jeli, pazite, postoji jedno rastakanje hrvatskog bića i hrvatske države sistematsko. Što znači detuđmanizacija? Detuđmanizacija znači rashrvaćenje Hrvatske. Povijest što god više odmiče predsjedniku Tuđmanu, pokojimo duši, jeli, o mrtvima sve najbolje, dajemo za pravo. I to jest što god više povijest odmiče predsjednik Tuđman. Ali što je, njima smeta Tuđman, njima smeta crkva, njima smetaju svi temelji na kojima počiva država. Njima smeta demokršćanski sustav vrijednosti, ljubav prema domovini, ljubav prema obitelji, ljubav prema djeci. Njima sve smeta, onda oni ubace nevladine udruge, svoje špijune, MI6 i ove koji vršljaju tako i onda majstorski zavađaju narod, dijele stranke, popu sjekire sjeku na dva, na tri dijela i tako dalje. To je, mislim, treba zaista imati snage, tome se suprotstaviti, boriti se, ali evo, problem je jedan što smo mi prije svega ljudi, nitko od nas nije savršen, onaj ko misli da je savršen, sa njim nešto nije u redu, ali bi jedno morali znati, to je da je naš narod sigurno, kako u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, danas ugrožen, ugroženiji nego nikada i danas perfidnim, suptilnim, sotonskim, luciferskim, licemjernim metodama nastoje baciti na koljena. Uzeli su nam žilu kucavicu, naš gospodarski, bankarski sustav. Uzme najljepše naše vrijednosti. Što je njima cilj? Šta je Evropska unija? Pa mi smo bili davno Evropa. Evropa treba Hrvatsko, a mi trebamo evropske standarde. I prema tome, kad smo mi, posjetimo se našega Ruđera Boškovića, našega Franciskusa Patriciusa, La Città Felice, pa on je napisao Sretan grad prije Hegla, dao filozofiju države i prava. Prema tome, mi Hrvati smo visoko civiliziran, miroljubiv narod koji je dao svoj obol civilizaciji, kulturi, multikulturi Evrope i svijeta. Mi nemamo razloga da se stidimo ni jednog dijela svoje povijesti. No moramo biti svjesni sami sebe i moramo, dakle, imali smo puno dušmana, imali smo puno neprijatelja, imali smo puno oni koji ne mogu izgovoriti riječ Hrvatska. Kad je izgovore, tri puta zamucaju, a četvrti puta im se usta iskrive. I oni koji danas žele da se prema četnicima, nemam ja ništa protiv povratka Srba, ali da se 24 koljača i škorpiona da budu integrirani u Vukovarsko-srijemskoj županiji, u hrvatsku policiju, protiv toga jesam. Zašto? Zločin mora biti kažnjen. Kaže oprostiti, da, ako se čovjek pokaje za grijeh, zato je meni nije bila jasna ni reakcija naših biskupa, odakle ta sućut Miloševiću i njegovoj obitelji. Ja sam kršćanin, oprostiti se može, međutim, Milošević se nije nijednog trenutka pokajao. On je stalno optuživao crkvu, Vatikan, optuživao Hrvatsku, optuživao do zadnjega svoga daha. Milan Babić se pokajao iskreno i rekao, molim braću Hrvate da mi oproste zločine koje smo počinili. Molim braću, on je prošao jednu kršćansku dramu, katarzu u svome biću, ali nije se našao niko od naših ni crkve, ni velikodostojnika, niko da da sućut obitelji Milana Babića, nego su se natjecali ko će dati veću Milošević. Pa to su ti apsurdi, to ste, znate, dvostruki kriteriji, to da. Je tako. To je tako, evo. Gospodine Kovačević, evo stižemo do kraja ovog našeg radijskog druženja. Za kraj imate, vjerujem, uvijek što kazati, u jednu kratku malu poruku, možda i ohrabrenja svima onima koji su patnjama i teškoćama. Evo ovako, svim Hrvatima koji nas slušaju, Hrvatima Herceg Bosne, Bosne i Hercegovine, želim reći sljedeće, neka nam ostane topla i puna života nada, da ne klonemo duševno ni duhovno, da vjerujemo, uzdamo se i molimo Boga da nam da snage da bi mogli proći ovaj mrak po meni koji leži s jedne strane između očajanja i nade. Po svojoj prirodi ja sam optimista, vjerujem u Hrvate Bosne i Hercegovine, vjerujem njihovu vjernost crkvi, svom narodu i vjerujem u njihovu čestitost
i mislim unatoč mnogim dušmanima, sudbini unatoč, da ćemo pobijediti svojom pravednom borbom, svojim poštenjem i čestitošću, svojom vjerom, sve one koji bi želili da nestanemo s tih prostora. Evo, ja, meni je zaista drago, hvala vam najljepša i sa svoje strane ću učiniti sve da aktivno sudjelujem u toj hrvatskoj priči i glede ustavnih promjena i tamo gdje me ne vidite, vjerujte da u Anti imate najvećega zagovornika, jer ja sam sin Bosne i Hercegovine, ja sam hrvatsko dijete koje je naše korijene, mi smo Hrvati, BiH su stariji od Hrvata u Zagrebu, Vrh Bosanska biskupija je starija od Zagrebačke, prema tome, dakle, mi smo ta sol i kolijevka hrvatstva i možemo biti ponosni na to. Da, vjerujem, dakle, da ćemo i ostati ponosni. Strane, evo, još jednom želim laku noć svima. Poštovani slušatelji, čuli smo razgovor s doktorom Antom Kovačevićem, koji je, nažalost, 15. studenoga ove godine preminuo. Bog mu dao vječnost. A sad ćemo poslušati što je gospodin Kovačević govorio prigodom predstavljanja svoje zanimljive knjige Čovjek i njegova sjena, gdje se opisuje kako ga je udbaš Željko Kekić, koji se pokajao, uhodio i što su mu sve komunisti radili. Poslušajmo što je u Zagrebu prigodom predstavljanja te knjige izgovorio dr. Anto Kovačević. Dame i gospodo, kolege, studenti Hrvatska mladosti i Hrvatska znanosti, sretan sam, počašćen i ganut da imam priliku i čast i zaista zahvaljujem. Ništa nije strašnije od osjećaja bespomoći kad se jedan narod osjeti bespomoćnim. Sretan sam da vas vidim u ovolikom broju. Hrvatski studenti su oduvijek s jednom posebnom energijom. Ja se sjećam, ja sam dijete Hrvatskog proljeća 71. Koja je bila uloga hrvatskih studenata? Vi ste ovdje dokaz da ne pristajete da budete degradirana, šutljiva većina. I vjerujte, s vama možemo mijenjati stanje u Hrvatskoj nabolje. Nas je večeras okupila knjiga Čovjek i njegova sjena. Knjige, kao i ljudi, imaju svoju sudbinu. Ovdje se ne mire ideologije. Jugoslavenstvo i hrvatstvo se ne mogu miriti. Ali ljudi trebaju i moraju. To je ljudski, kršćanski i hrvatski. I veliki sveti Avgustin, koji mi je najdraži od svih svetaca, puno je griješio, a puno je ljubio, i koji je rekao ama et fac quod vis, ljubi i čini što hoćeš. Kaže, ako praštaš, praštaj iz ljubavi. Ako govoriš, govori iz ljubavi. Ako šutiš, šuti iz ljubavi. Ovdje se, dakle, ne mire ideologije, ovdje se mire ljudi. Ali, nakon što progonitelj kaže žrtvi mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa, činio sam zlo tebi, obitelji, mnogima, ugradili smo ti špijunku u tvojom studentskom domu, pratili smo kardinala Kuharića, tvog idola doktora Marka Veselicu, Franju Tuđmana, pjesnika Vladu Gotovca. Nakon jedne ispovjedi iskrene, kao čovjek i Hrvat, ja sam pružio ovom čovjeku ruku pomoćnicu i u to vidim Božji prst i zato smo zajedno na neki način napisali ovu knjigu, a biskup Vlado Košić je recenzent ove knjige i profesor Tomac, koji kaže ovako: muke, progon i patnje nepravde nisu od doktora Ante Kovačevića napravili čovjeka koji mrzi, koji se želi osvećivati, on oprašta, ali ne zaboravlja i zbog toga piše i ovu knjigu u kojoj konkretno opisuje mnoge kičmolomce i kostolomce koji su tukli nevine ljude u Zeničkoj staklari po samicama samo zato što su htjeli ostati ljudi.
Anto Kovačević piše o mnogim zaboravljenim ljudskim sudbinama kako bi oteo zaboravu herojstvo tih ljudi, kako bi nas opomenuo da je potrebna barem moralna lustracija u hrvatskom društvu kao uvjet napretka i sloge. Da, kao kruh, zrak i voda. Hrvatskoj treba lustracija. Hrvatska je duboko, ima više kriza, jedna od najvećih kriza, kriza morala, sve druge krize su posljedica te krize. Ali ja pripadam generaciji koja je doživjela slom velikosrpstva pod maskom jugoslavenstva, gdje su sve velikosrpske maske 90. godine sa zvijezdom petokrakom INA spale do daske. Pripadam generaciji koja je doživjela krvav kraj Jugoslavije i kao mlad čovjek plaćao sam visoku cijenu svojim uvjerenjima. Ja sam u politiku ulazio iz ideala. Braneći dostojanstvo hrvatskog naroda i svoje vlastito, na montiranom političkom procesu, kada sam bio kidnapiran, osuđen sam na 8,5 godina robije. Samo zato što sam hrvatski mislio, što sam hrvatski osjećao i što sam hrvatski govorio. Ja sam na sudu u Doboju rekao sljedeće, da ja nisam političar, već filozof, po svojoj naobrazbi legalist, koji prihvaća načela legaliteta kao temelj svog postupanja, da je meni pojam slobode pojedinca, socijalnih i nacionalnih grupa bitan i da imam pravo tu slobodu shvaćati drugačije nego to čine komunisti. Rekao sam čak da ja priznam Ustav SFRJ kao temeljni argument svoje obrane, jer u Ustavu je pisalo sloboda mišljenja, govora, opredjeljenja, sve do odcjepljenja. Citirajući klasike marksizma, lenjinizma, posebno Frankfurtsku školu, Horkheimera, Markuze, Adorna, rekao sam, kad su me optužili da želim nezavisnu hrvatsku državu i kad su proštali optužnicu, da ja ni s marksističkih pozicija ne smijem ništa drugo biti, već samo Hrvat. Jer Marks kaže jezik plus kultura plus teritorij, to jedan narod čini narodom. I na kraju je javni tužilac, kad je nabrojao sve, da sam završio u Beču, doktorirao, što sam sve završio, da sam napisao knjigu na njemačkom. Dakle, sve vaše vrline pretvaraju se u optužnicu kada je u pitanju optuženi. I rekao na kraju, drugovi drugarice, pred nama je vrlo obrazovan, pametan čovjek koji pozna marksizam, lenjinizam, ali on vam nije marksist, lenjinist, on vam je po svojim dubokim uvjerenjima klasični hrvatski nacionalist. Da, ja jesam nacionalist koji voli Hrvatsku, ali ne mrzim nikoga, nisam šovinist. Dakle, mržnja je zlo i u našem srcu ne smije biti mržnje, jer ona poput sumporne kiseline razjeda vas ako nekoga mrzite, a ne onoga koga mrzite. Dakle, bio sam kidnapiran i poslije izlaska iz zatvora kao doktor znanosti nisam mogao naći nigdje posla. Imao sam protiv sebe 18 svjedoka i to sve mojih najužih prijatelja. O tome će vam reći moja sjena, na koji način je više od 100 njih pratilo mene i zbog toga ja mislim da je Hrvatskoj danas kao kruh, zrak i voda potrebna lustracija, barem moralna lustracija kao uvjet napretka i sloge. Željko i ja smo htjeli napraviti nešto što bi bilo opće prihvaćeni društveni model, praviti pomirbu na istini. I on je pokušao sa nekoliko bivših kolega udbaša. Ja sam dobio doktora Marka Veselicu, svoje prijatelje sa robije, robijaše, Hrvatsko društvo političkih zatvornika koji su bili spremni na to. Zašto? Jer mi smo htjeli Hrvatsku. Naravno, on je ostao usamljen, on je jedan jedini koji je izašao javno. U javnost, na televiziju, pred medije rekao, činili smo zločine prema ovom čovjeku, mladome, kojeg smo kidnapirali samo zato što je hrvatski mislio, osjećao, govorio, zbog drugačije shvaćanja slobode. Činili smo zločine prema drugima, Hrvatska bez lustracije ne može naprijed. I ja to tako mislim, kao i Željko, jer lustracija je demokracija, a demokracija je sloboda. Hrvatska je bez slobode nezamisliva. One zemlje koje su napravile lustraciju, kao Poljska, Češka,
Slovačka, istočna Njemačka, one bilježe gospodarski, moralni, politički i svaki drugi napredak. Poljska je doživjela gospodarski procvat. Nama je ilustracija u Hrvatskoj specifična situacija potrebna i zbog korupcije, kriminala, drpislavlja i lopovluka. Imamo Drpislava prvog, Drpislava drugog i Drpislava trećega. Dakle, što je? Nama je potrebno zato što su znanstvena istraživanja pokazala i dokazala da u istočnoj Njemačkoj, u bivšem DDR-u, je puno više kriminala, 3 puta više da su ljudi skloni kriminalu nego u zapadnoj Njemačkoj. A za mene prva Jugoslavija 1918. kao i druga Jugoslavija bila jedna zločinačka tvorena koja je stvorena na gušenju prava hrvatskog naroda. I što sada reći nakon 28 godina hrvatske demokracije? Istina je pogažena i poražena, a zločin je nagrađen. Živimo u Jugo-Hrvatskoj. Samo zbog toga živimo po vrijednostnom sustavu. I detuđmanizacija je značila dekroatizaciju, ilustraciju. Nažalost, mi se borimo za ilustraciju koji smo htjeli hrvatsku državu zbog istine da Hrvatska krene naprijed, jer su kočničari razvoja hrvatske udbaške strukture i u gospodarstvu i u politici i u medijima. Mediji su, pored pravosuđa, najzagađeniji segment hrvatskog društva. Hrvatski mediji bi trebali informirati, a ne kreirati, odnosno manipulirati i kreirati javno mnijenje. Dakle, nama je potrebna lustracija u medijima, nama je potrebna lustracija zbog korupcije i kriminala, nama je potrebna politička lustracija i onda šta dobijete? Hrvatska, kukavičluk je postao norma ponašanja hrvatskih političara. Nema snage, volje političke, moći, energije iz sebe da se hrabro suoči sa prošlošću, pa onda dobijete jedno nakaradno vijeće za prošlost koje donese odluku da je zvijezda petokraka idealna, a da slogan za dom spremni, a mi vrlo dobro znamo sa tim sloganom hrvatska mladost je 90. krenula protiv zvijezde petokrakle koja je rušila Hrvatsku, palila, žarila, koja je stvorila Ovčaru, Škabrnju, Ćelije, Vukovar. Dakle, to su apsurdi hrvatske demokracije. Nakon 28 godina ja se kao robijaš, hrvatski intelektualac, pitam kako je moguće da u Hrvatskoj nema političke volje, da zločine u ime partije, u ime Tita, u ime Jugoslavije koji su počinjeni, da se oni procesuiraju. Pa zvijezda petokraka nije ništa drugo bila nego simbol zločina. Antifašizam, da, mi svi trebamo biti antifašisti, ali kao Konrad Adenauer, De Gasperi, Schumann, to je pravi antifašizam, oni koji su stvarali Europsku uniju. Ali ne ovaj bolševizam, Staljinova produžena ruka, Jozo Mafiozo, Baraba Hohštapler, koji je bio plaćeni Staljinov ubojica, pa nama prodaju ovdje bolševički komunizam za antifašizam. U tome je problem. Dakle, svaki normalan čovjek, mir je najbolji, najjeftiniji, a rat je najgori i najskuplji. Ja sam to osjetio kao mlad čovjek, platio sam uvjerenja od svojih 65 godina života. Najljepši dio mladosti, bio mi je konfisciran, bio sam kidnapiran i izvrgnut praćenju, kidnapiranju, montiranom političkom procesu. Kaznu sam izdržavao u logoru Zenica. A Zenica je bila jedna od najstrožijih zatvora, Zenica i Goli otok. Kako može Tito biti antifašist kad je izmislio za svoje najbliže Goli otok i kad je likvidirao svojih 28 najboljih kolega po nalogu Josipa Fisarionovića i Đugašvilija Staljina? Dakle, ne mogu se pomiriti sa stanjem koje osjećam kao nepravdu. Hrvatska ne smije postati taoc udbaških ubojica. Mi ne poštujemo ni rezolucije Vijeća Europe. Hrvatska neće nikad postati istinski članica Europske unije dok se ne osudi totalitarizam, komunizam i dok se zločini počinjeni u ime partije Tita Jugoslavije ne procesuiraju. Vidjeli smo kod izručenja, nažalost, Perkovića, apsurd je hrvatske demokracije da Njemačka nama pravi lustraciju umjesto da bi pravili to mi. Vidjeli ste u ostalom i našu bivšu ministricu vanjskih poslova koja optužuje svoj vlastiti narod. Vidjeli ste
i ulogu Stjepana Mesića, ja iznosim svoj vlastiti stav. Držim da narod koji njega dva puta sebi izabere za predsjednika zaslužuje kolektivnu psihoterapiju. Mom dragom prijatelju ostavit ću više vremena, jer on je interesantniji od mene i za vaše uši. A ja ću se s vama oprostiti, družit ćemo se još sa pitanjima, ja ću se s vama oprostiti jednom lijepom pjesmom iz Zeničkog zatvora, Crkva Svetog Josipa, da vidite kako smo mi, hrvatski robijaši, doživljavali Uskrs, katolički Božić, kad zvone zvona, a Marksovi proleteri spavaju. Ide ovako. Preko siva zida i bodljave žice, bruj polnoćne mise k meni dotreperi, u smrad ignu sobu željezne stupice, nijem opet ridam, hrče Marksovi proleteri, umukle su psovke i smotuljka mesa, te poneka krnja i sna im izleti, to golači hine juriš na nebesa, dok plaze pokalu sebi oduzeti, dok u tvome Kriste svoja ogledamo lica, malo nas je, braće, više ubojica. Božja bruje zvona, glasnija je vika. Pusti Barabu, pusti nam Barabu, raspni, raspni Antu hrvatskoga pravednika. Živjeli Bog vas živio. Još ću samo dvije stvari reći koje su ključne u knjigi gdje Željko kaže, moja sjena. Hrvatsku nemate vi koji ste za nju robjali, nemaju je oni koji su za nju krvarili i stvarali, nju imaju, nažalost, moje kolege udbaši koji je nikada nisu htjeli, a uknjižili se na nju katastarski, gruntovno, s pravom vlasništva 1/1. I kad sam ja jedne prilike pitao njega, Željko je vlasnik radio mrežnice najjačeg i najboljega medija Karlovačke županije i tako ima jedan prekrasan restoran, hotel, ja u šali kažem, pa dobro Željko, ne bi li bilo prirodno da to pripada hrvatskom robijašu, a ne udbašu? Kaže on, ne robijašu, kaže, svako je dobio što je htio, ti si htio Hrvatsku, imaš Hrvatsku, a mi moć, vlast, novac, nas to interesira jedino u svakom sustavu. Poštovani slušatelji, čuli smo i vjerujem spoznali neke stvari. Drago nam je da možemo učiniti spomen na ovog jednog divnog i dobrog čovjeka, doktora Antu Kovačevića. Neka mu Bog u milosrđu svome podari vječnost. Vama želimo svako osobno i društveno dobro. Urednik i voditelj ove emisije, fra Mario Knezović. Do slušanja.